nalazimo se na Širokobriješkome trgu gdje se organizira akcija koju predvodi već poznata udruga Narcis koja je poznata po svom zalaganju za žene oboljele od karcinoma dojke. S nama je gospođa Radica Vlasić. Pa da čujemo što nam imate da kažete o današnjem danu, o radu vaše udruge, na koji način se pomažete ženama i koliku podršku imate ljudi. Pa je ovako, znači, udruga Narcis postoji već punih skoro 12 godina, znači ovo je 12. godina. Ono što je misija, što je bit postojanja udruge, to je u stvari psihička podrška oboljelim ženama, novo oboljelim ženama. Ja sam predsjednica udruge i krenula sam upravo to u udrugu zbog što sam i sama znala, znači, šta mi treba i koliko mi je potrebna podrška nekog, jer malo mjesto kakav je široki, vjerojatno ima još puno mjesta. Nemate baš s početka puno razumijevanja, nekako se osjećate i stigmatizirano i svašta nešto, mislim, ne krivnjom bilo koga, već jednostavno takva je sredina kakva jeste. Znači, udruga okuplja žene oboljele od karcinoma dojke i one koje su tek se razboljele, koje su već godinama tu, evo recimo kao što sam ja. Pomoć je upravo u tom nekakvom razumijevanju, u podržavanju, u razgovorima. Mi imamo redovne sastanke jednom tjedno, s tim da često u udrugu dovedemo ili psihologa ili onkologa, često recimo imamo razgovore sa psihologom. Kažem. Jel imate pomoć institucija? Pa ne mogu se pohvaliti, ne mogu se pohvaliti. Šta ja znam, rijetko kad onaj ko se uvijek odazove, to je naš gradonačelnik. I imamo jednu ogromnu podršku koju ja moram spomenuti, to je gospodina Grbešića koji nam je dao prostor, jer mi godinama nismo imali svoj prostor. Znači on je ustupio svoj privatni prostor u gore u sklopu igrališta i gore imamo prekrasan veliki prostor udruge. Mislim, to je ono što smo dobili, ajmo reći, moram i na vlastno što smo dobili, znači sad znali šta je za udrugu. A ovo drugo da vam kažem, sve to ide nekako dosta sporo i na kapalku. Ono što bi ja posebno htjela naglašiti je problem žena oboljelih od karcinoma dojke i onih žena koje su zdrave, znači ne samo žena oboljelih, to je da široki vijek, apsolutno nema mamografa. Znači svaka žena koja hoće otići tek toliko na pregled da bi bila sigurna da je sve u redu, mora ići negdje privatno. Znači ne postoji mamograf u našem domu zdravlja, znači postoji negdje gdje mi može ništa uputiti. Znači svaki pregled žene koja je oboljela, znači svaka kontrola i svaki pregled žene koja hoće otići, mora se plaćati. Mislim, to je problem koji traje godinama, koji mi pokušavamo riješiti u suradnji sa županijom, jer mi smo u cijele županije. Sad nam je nešto obećano da bi trebalo biti riješen najprije prostor u domu zdravlja. Mi se iskreno nadam da će to stvarno biti tako i da će konačno svaka žena koja hoće, a trebala bi svaka, znači otići na mamografski pregled i nakon toga biti sigurna da je sve u redu, odnosno ako nije u redu, na vrijeme ići liječiti to, jer karcinom kad se otkrije na vrijeme je izliječiti. Kako čujemo, 3. listopada u Sarajevu se održava manifestacija šetnjom do ozdravljenja, što nam o tome možete reći? Pa evo, to je 8. Već šetnja, koju mi zovemo, jel? Manifestacija koja se održava u cijelom svijetu, znači gradovima cijelog svijeta, mi smo normalno kad u svemu krenuli malo poslije, znači to je 8. šetnja na kojoj, evo, hvala Bogu, udruga Narcis učestvuje, znači već 8. put, svake godine smo bili sa svojim članicama i sa našim sugrađanima. Međutim, evo ove godine, u stvari pretprošle godine, je to nekako malo bolje krenulo. Uvijek smo nekako išli sa malim brojem ljudi sa nama, međutim, prošle godine je bilo dobro, isto kao i ove godine, znači odlazim na ovu registraciju za odlazak, je daleko bolje nego što je bilo u početku. Odlazak je znači iz Sarajevo. Ljudi možda još uvijek imaju, šta je, mi smo nekako malo nekog trećeg naroda, kome se ne da ići. Sarajevo je prekrasno. Onaj ko jednom ode na tu šetnju, stvarno ide svaki godinu. Tu se jednostavno osjeti ta slavljena života, znači to što mi osjećamo svaku jutro kad se budimo, da smo živi i da živimo. Tu se slavi život, tu je jednostavno nešto što se osjeća i se okupa u zraku. Znači ta radost življenja, ta radost druženja, a sve što se odvija, sve što se događa u stvari upravo za pomoć ženama oboljelim, za borbu protiv karcinoma dojke. Znači od tog novca koji se prikupi ovako novim registracijama, jednostavno se utroši, novac se utroši u polovinu malih paketića, znači koje dobije svaka te
od oboljela žena, tek operirana žena. To je počelo od pamučne proteze, nekih malih trenica, lopice za vježbanje ruke, znači ono što je odmah potrebno. Koji su simptomi karcinoma? Što je najbitnije? Nažalost, simptoma pravi s početka nema. Ono krena kad imate problem, kad vas boli, onda je to već dobro poznato. Pa da vam kažem, ono na što treba obratiti pozornost, na što mi žene obično ne obraćamo, to je promjena na dojci. To je recimo šta znam izgled dojke. Zna se dogoditi obično jedna dojka uvijek kod svake žene manja od druge, mislim, to su mak nekakvi zanemarili. Ja. Međutim, ako se to stvarno primijeti, ako se primijeti promjena na bradavici, kulitanje bradavice, uvlačenje bradavice, ako se primijeti onako čisto krapava kora na jednom, koža na jednom mjestu kao, kao koža kora naranđe, nekako, ajmo reći, srbljenje, peckanje, odmah se javljati. To ne mora biti ništa ložno. Po starostnoj dobi, to je žena. Nažalost, znači, više nema. Neka se to ono dovolilo 45, 50, 60, međutim, evo mi u udruzi imamo ženu koja je 85. godište, već puni 5 godina je s nama u udruzi. I ne samo kod nas, širom, mislim, svugdje postoje tako mlade žene, jer se to baš spusti, znači godine su više nebitne. Jer ono što bi ja još volila, recimo, na glas, to su samo pregledi. Koji su jako bitni. Mi svake godine imamo predavanja, odnosno nekakve, ajmo reći, u školama. Predavanja kod bio, recimo, srednjoškolski, posebno trećih i četvrtih razreda. I uvijek naglasim to da je jako bitan samo pregled. Znači, uvijek nakon menstruacije, 5 dana nakon menstruacije, jednostavno istupati dojku sa dva prsta palpirati je, i ako se nađe nešto, ne mora znači da je isto loše, znači uvijek to može biti neka žlijeza, to su mlade dojke sve, ali obavezno pratiti. Pratiti znači ako je tvrdo, ako se ne pomjera, obavezno se javiti liječniku, napraviti ultrazvuk koji ne voli, koji ne zrači. Ako ima potrebe, onda se da ne vrati. Znači jednostavno, ja apeliram na sve žene, bez obzira koliko su stare, mlade, sve su žene, da bude više računa. Jer da vam kažem, dok ne razmišljate o tome. Znači, jednostavno mislite to se događa tamo nekome. Nažalost, događa se svima nama. Nekome da, nekome ne. Ali neko tvoj, neko iz obitelji, mislim, to je jako teška situacija. Znači, ja nekad imam osjećaj da možda tim kojim radimo puno teže nego onom ko prolazi kroz to. Mislim, to su teški dani, ali evo ja uvijek kažem, na kraju sve dobro završi najčešće, jer medicina je daleko otišla. Tako da nas ima ovdje jako puno žena koje evo, živimo sve, meni je već punih 14-15 godina ja sam operirala karcinom. Znači živjet se može, samo treba prestati misliti o tome, jednostavno znati da si zdrav, živjeti dalje i dalje, ići naprijed, jer drugog izgleda nema. Ne razmišljajte o tome, mislim, ja u polišću nisam operirala, apsolutno. Niti me sramota reći da sam imala karcinom dojke, jer puno žena se to našla u širu stranu. Gospođo Lasić, zahvaljujemo vam na razgovoru i ako imate još neku poruku da poručite svim ženama koje su oboljele i koje bi mogle oboljeti, koja bi to poruka bila? Pa evo, ja uvijek kažem, uvijek ponavljam, znači svima izličite iz kuća, razgovarajte, srećite se sa onim koji će vam nešto reći, znat reći, idite kod liječnika na vrijeme, ne samo na vrijeme, idite kod liječnika ne samo radi preventive, jer svaki karcinom koji otkrive na vrijeme je izliječiv. Znači, šta znači na vrijeme? Odzadalo te još malo. I onda to je izliječivo, znači nastavi žive dalje. I molim sve ljude, znači sve one koji znaju za ovu udrugu, koji znaju za nas, za žene koje se boje, da jednostavno budu malo više ljudi, da malo više imamo podrške, da malo više, jednostavno da se osjećamo da smo dio grada, da smo dio istog društva, jer mi se ne razlikujem ni od vas, ni bilo koga. Ima jedna razlika, to je da smo prošli na ružnu period života, a to je sve, ništa više.